Pratite Dnevnik u 17 sati i dobar vam dan. Povećanja cijena goriva za sada neće biti. Izmjene i dopune zakona o akcizama odbijene su danas u parlamentu Bosne i Hercegovine. Debata oko zakona pokazala je brojne kontradiktornosti i ga podržala vladajuća većina. Stav ministara Saveza za promjene su suprotni stavu zastupnika. Ipak najdalje je otišao ministar financija Vjekoslav Bevanda, koji je predlagač zakona. Naime, ministar Bevanda se negativno izjasnio o zakonu koji je predložio na sjednici uprave za neizravno oporezivanje. Gorivo je trebalo da poskupi za 15 feninga po litru. To bi godišnje stvorilo višak od oko 300 miliona maraka, čija bi se sredstva usmjerila za gradnju puteva. Usvajanje ovakvog zakona jedna je od obaveza koju je Bosna i Hercegovina preuzela u okviru aranžmana sa MMF-om. Bosna i Hercegovina, ukoliko želi da nastavi sa gradnjom autoputeva, svi to želimo, će se morati vratiti ovom pitanju. Bez akciza nema daljnje gradnje autoputeva kroz Bosnu i Hercegovinu. Zaostatak u gradnji cesta je zaostatak u razvoju i to je imperativ. Akcize su jedan od izvora za gradnju cesta, ali transparentnost na tom putu mora biti potpuna. Na posljednjoj sjednici Komisije za financije i budžet ovaj prijedlog zakona je dobio negativno mišljenje. Bilo je dovoljno da poslanici samo prihvate to negativno mišljenje da bi zakon bio odbijen. O zakonu se negativno izjasnila i Uprava za indirektno oporezivanje. Na sjednici uprave protiv ovog zakona je glasao i Vjekoslav Bevanda, koji je zakon i predložio. Mislim da čitavo vrijeme nisam sebi dopustio, kao čovjek koji je i ministar financija, istovremeno predsjedatelj upravnog odbora, da ni u svome radu, djelovanju, bilo čemu, ne dam neku politički prizvuk. Prethodno svi ministri u Savjetu ministara podržali su ovakvo zakonsko rješenje. Na parlamentu za negativan izvještaj bilo je 22 poslanika, protiv je bilo 14, a uzdržan je bio 1. Sva tri zakona su jednoglasno usvojena. Naravno, dok to dođe do parlamenta, mnogi, što pojedinci, što političke opcije, mijenjaju svoje stavove. Hrvatska demokratska zajednica ni danas nije promijenila svoj stav. Negativno mišljenje o zakonu imao je i dio kluba poslanika SDA, ali i predstavnici Saveza za promjene koji čine vlast na državnom nivou. Ranije zakonsko rješenje podržali su ministri Saveza za promjene u Savjetu ministara. Onog trenutka kad Savjet ministara izađe u paketu u kome će se između ostalog u sadržaju biti uvođenje plavog dizela, nije sporna podrška Srpske demokratske stranke ovom zakonu koji je predmet rasprave ovdje u parlamentarnoj skupštini. U ovom slučaju smo imali tu situaciju različitog postupanja zastupnika Saveza za promjene u odnosu na ministre koji su u vijeću ministara i svakako da je i to jedno od pitanja o kojima treba da razgovaramo. Opozicija tvrdi zakonsko rješenje urušava fiskalni sistem, zbog toga nisu glasali za ovakvo rješenje. Smeta im je činjenica što će doći do lančanog poskupljenja. Iz vijeća ministara Bosne i Hercegovine rečeno je kako su prijedlozi uvođenja akciza ugrađeni u reformsku agendu, a isto tako i u pismo namjere MMF-u. Zastupnica SNSD-a Dušanka Majkić kaže kako joj nije jasno kako su se uopće državni entitetski premijeri mogli obvezati i obećati MMF-u da će povećati akcize na gorivo. Zastupnik SDA Senad Šepić kazao je kako je činjenica da parlamentarci nemaju preciznu sliku šta usvajanje izmjena i dopuna zapravo znači i kako će se odraziti na život građana Bosne i Hercegovine. Održan je inicijalni sastanak vodećih građanskih stranaka u centrali naše stranke. Cilj sastanka bio je utvrditi s koliko tko raspolaže vijećnika te izvršiti prve projekcije snaga građanskog bloka. U računicu o većini moći će se krenuti tek nakon što se utvrdi lojalnost vijećnika koji su izabrani. Sudjelovali su vodeće stranke koje imaju vijećnike u svim gradskim općinama Sarajeva. Sa svim ostalim građanskim strankama, između ostalih i Građanskim savezom, razgovarat će se nakon što ovaj blok napravi dogovor. U Sarajevu će sutra u 11 sati biti održan sastanak lidera SBB-a Bosne i Hercegovine i SDP-a BiH Fahrudina Radončića i Nermina Nikšića. Lideri dviju stranaka, kako saznaje portal vijesti.ba, razgovarat će o aktualnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini i suradnji dviju stranaka. Sastanak bi trebao biti održan u centrali SDP-a Bosne i Hercegovine. Predsjednik SBB-a već je ranije najavio jačanje bilateralnih veza. O njegovom stavu pozitivno se izrazio i predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić. S novim gradonačelnikom Bihaća, Šuhretom Fazlićem, Građanski savez će pokazati drugačiju politiku u tom gradu, izjavio je predsjednik Građanskog saveza Reup Bajrović na preskonferenciji u Sarajevu.
Gradonačelnik Fazlić zahvalio se glasačima te im poručio kako će svojim djelovanjem stvoriti povoljnu klimu u Bihaću kako bi građani mogli kvalitetnije živjeti. Predsjednik političkog savjeta Emir Suljagić pozvao je rukovodstvo stranke Demokratske akcije da se suoče s odgovornošću za izborni rezultat u Srebrenici, gdje je za načelnika pobjedio kandidat srpskih stranaka Mladen Grujičić. Građanski savez ovim putem javnosti želi poručiti da ćemo kontinuirano, dakle, insistirati na onome na čemu smo dobili povjerenje građana i da ostajemo pri onome što smo govorili i prije i tokom kampanja i poslije izbora. Dakle, nećemo sarađivati sa strankama desnog bloka, primarno SDA-om i HDZ-om. I to će biti naša politika u svim općinskim vijećima u kojima smo ušli. Nema nikakve sumnje u to sada, dakle, da će snage koje negiraju pravosudno utvrđene činjenice o onome što se u Srebrenici događalo između 1992. i 1995. sada vladati Srebrenicom barem naredne 4 godine. I odgovornost se prije svega nalazi na stranci Demokratske akcije. I želim i ovim putem da pozovem njeno rukovodstvo, ponajprije njenog predsjednika, da se izvole suočiti sa odgovornošću, da se oni koji su odgovorni konkretno, dakle ne zanimaju mene unutarstranački ratovi SDA, ali oni ljudi koji su imali državne, ako mogu reći, funkcije, odnosno instrumente na raspolaganju, nisu radili ništa da se registruje dovoljan broj birača. Novo izabrani gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić rekao je da je usvojen novi koalicioni sporazum o formiranju i funkcioniranju skupštinske većine u gradu Banja Luci, koju čine SNSD, DNS, SP, Ujedinjena Srpska i jedan odbornik iz reda nacionalnih manjina. Radojičić je naveo da ova dvotrećinska većina od ukupno 31 odbornika omogućava rad koji neće zavisiti niti od čijih individualnih prohtjeva. On istakao kako su usuglasili osnovni sporazum i programske principe, a da će predsjednika Skupštine grada dati DNS. Obavili smo već 2 kruga razgovora i već smo u 3. krugu razgovora s koalicijalnim partnerima i imamo definisanu skupštinsku većinu. Već je usaglašen pisani tekst sporazuma o koaliciji koju čine SNSD, DNS, Socijalistička partija, Ujedinjena Srpska i odbornik iz reda nacionalnih manjina, ukupno 21 odbornik. Usaglašen je već jedan aneks po kome će predsjednika Skupštine grada kandidovati Demokratski narodni savez. Imaćemo vjerovatno 2 potpredsjednika Skupštine grada koji će biti jedan iz reda Socijalističke partije i drugi kolega Čudić iz reda nacionalnih manjina. Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine izreklo je novčane kazne i to za 3 politička subjekta zbog kršenja pravila ponašanja u izbornoj kampanji. Zbog jezika koji je uvrijedljiv i koji može izazvati širenje mržnje sa 6000 maraka kažnjena je Srpska napredna stranka, sa 5000 kažnjena je BPS Sefer Halilović, a sa 3000 maraka kažnjena je politička stranka Ujedinjena Srpska. Sipri danas nije odlučio poništiti izbore u Stocu i donijeti odluku o ponavljanju izbora. Također nema ni odluka o ponovnom prebrojavanju glasova, pa tako ni po pitanju Srebrenice. Građani Stoce su 2. listopada izgubili demokraciju i ona im se mora vratiti i to što prije, izjavio je u Banjoj Luci šef misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini Jonathan Moore. Tvrdi, u Stocu nije ni bilo izbora, sve je zaustavljeno i Središnje izborno povjerenstvo mora odlučiti ovih dana kada će izbori biti ponovljeni. Nadam se da će to biti moguće u bliskoj budućnosti, dodao je Moore, te je izrazio žaljenje što je to podijeljena općina, naglasivši da se to mora promijeniti. Intoniranjem državne himne, polaganjem cvijeća i učenjem fatihe na šehidskom mezarju Kovači u Sarajevu obilježena je 13. godišnjica smrti prvoga predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine, Alije Izetbegovića. Cvijeće su, između ostalih, položila izaslanstva zastupničkih domova Federacije Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine, ambasada Turske, Irana i Palestine, boračkih udruženja te brojne organizacije, organizacione jedinice stranke Demokratske akcije. U vijećnici će večeras biti upriličena akademija. Svaki dan mislim o njemu kao ocu. I svaki dan čini mi se, pomislim šta bi on rekao na neki moj postupak, na neku moju odluku. Vjerujte, teško se odbraniti od toga. Bio je jak autoritet, ali neobičan otac kao i neobičan čovjek. U smislu da je davao slobode jako mnogo, rizikujući i svjesno rizikujući da napravimo grešku. To je ono što mi cijelo vrijeme danas ovih godina dok odgajam svoju djecu, dok sam ju odgajala, pada na pamet.
Bilo bi nas ima puno bolje da se češće sjetimo rahmetli predsjednika, da češće čitamo ono što je ostavio u svojim knjigama, da njegova djela budu model ili način ponašanja ili uzor. Dakle, svima nama koji se politikom bavimo, siguran sam da bi u tom slučaju i danas Bosna i Hercegovina izgledala dosta bolje. On kad je vodio Bosnu i Hercegovinu podjednako je to radio misleći na sve njene građane, bez obzira na nacionalnost. To je njegova velika vrlina. On je naravno ostavio poruke i u svojoj praksi, a i u porukama možemo naći odgovore i za naša današnja teška pitanja i za probleme koji nas vjerovatno čekaju u budućnosti. Pripadnici MUP-a kantona Sarajevo uhapsili su jučer još jednog pomagača Sadina Sefića. Radi se o osobi inicijala SA, rođen 92. godine u Rogatici. Uhapšen je zbog sumnje da je pomagao Sefiću. Oni zajedno sa ranije uhapšene tri osobe predan kantonalnom tužiteljstvu u Sarajevu. Oni su pomogli, navodi se Sefiću, da tijekom bjekstva stigne na područje općine Rudo. Delegacija francuske multinacionalne kompanije Suez Consulting, koju je predvodio direktor Loic Voisin, danas je zajedno sa ambasadoricom Republike Francuske u Bosni i Hercegovini Claire Bodoni i timom firme Safej Bosna obišao Sarajevsku vijećnicu, gdje im je i domaćin bio gradonačelnik Sarajeva Ivo Komšić. Kompanija Suez Consulting od 1998. godine sudjelovala je u brojnim velikim projektima obnove i razvoja Sarajeva i Bosne i Hercegovine u oblasti komunalne infrastrukture i kulturnog nasljeđa. Zadovoljstvo mi je što sam u prilici da vidim rezultate izuzetnog rada u obnovi vijećnice. Taj izuzetan uspjeh je rezultat zajedničkog rada lokalnih i stručnjaka iz Francuske. Vijećnica je zaista simboličan objekt za Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu. Veoma sam ponosna zato što je ovo rad gdje mogu da se promovišu francusko umijeće i sposobnost BH zanata. Francuski novinari koji su doputovali u pratnji Sueza zasigurno će i Sarajeva ponijeti odlične dojmove. Ova vijećnica ovako lijepo izgleda zahvaljujući i njihovom nadzoru. Jesu radili sve naše firme, naši majstori, ali bez strogog nadzora, strogog nadgledanja svih gradova koji su ovdje vođeni, sigurno vijećnica ne bi izgledala ovako kako izgleda. Andrej Plenković, predsjednik HDZ-a Hrvatske i mandatar za sastav buduće hrvatske vlade, predstavio je buduće ministre u vladi u Saboru, ali ovaj put u vladi na mjestu ministra kulture neće biti Zlatko Hasanbegović, nego Nina Obuljen Korižnek. Plenković je izjavio kako mu je cilj u sljedeće 4 godine osigurati stabilan ekonomski rast i stvoriti nova radna mjesta. Umjesto, kako je ranije najavljeno, da će vlada imati 19 ministarstava, ipak je naknadno predložen Goran Marić, ministar bez portfelja. Goran Marić dobit će povjerenje danas kao i drugi članovi, kao ministar u vladi, zadužen za vrlo važan posao i vrlo važan rad za ukupno funkcioniranje vlade i popunjavanje onih nedostataka koje smo uočili ranije. Kad je riječ o programu, moram reći da sam iznimno zadovoljna onime što sam čula. Fokusiranje na demografske probleme, na gospodarstvo, na porezni sustav, ravnomjerni razvoj Hrvatske, decentralizaciju i još niz drugih pitanja, naravno zaštita pozicije branitelja, dakle niz drugih pitanja koje je iznio mandatar gospodin Plenković. Više od 200 četvornih kilometara u blizini Mosula oslobođeno je takozvane islamske države, tvrdi to predsjednik iračkog Kurdistana. Ofenziva na Mosul odvija se iz pravca juga istoka. Pretpostavlja se da u Mosulu položaje drži više od 8000 militanata, dok će u finalnoj bici za Mosul sudjelovati ukupno 100.000 kurdskih iračkih vojnika i pripadnika paravojnih formacija. Ofenziva na Mosul počela je u ponedjeljak ujutru, a ima za cilj oslobođenje drugog najvećeg iračkog grada koji se u rukama takozvane islamske države nalazi još od 2014. godine. Mosul predstavlja sjedište djelovanja ISIL-a u Iraku i njegovo eventualno oslobađanje značilo bi i kraj ove zločinačke organizacije u Iraku. A sirijski grad Alep unazad 24 sata nije bio meta zračnih napada nakon što je Rusija prekinula udare. No sukobi su nastavljeni na terenu. Do prekida dolazi prije stupanja na snagu humanitarnog primirja koje je također najavila Moskva i koje bi trebalo načelno omogućiti evakuaciju civila i pobunjenika koji to žele otići iz istočnih četvrti metropole.
Njemačka policija potvrdila je da su četvorica njenih pripadnika ranjeni u akciji u kojoj su planirali oduzeti oružje antivladinim ekstremistima. Policija navela je da je 49-godišnji muškarac legalno posjedovao oružje, ali da su sigurnosne snage planirale da ga zapljene. Istakli su da je čovjek odmah otvorio vatru i pri tome ranio 4 policajca, neke od njih ozbiljno. Muškarac je potom uhapšen, a identificiran je kao član pokreta građana Rajha, ekstremističke grupe koja odbija priznati autoritet posljeratne Savezne Republike Njemačke. Američki predsjednik Barack Obama poručio je Donaldu Trumpu da prestane cviriti, odbacivši tvrdnje republikanskog kandidata da će predsjednički izbori biti namješteni i to u korist Hillary Clinton. Trumpov pokušaj da diskreditira izbore prije nego što su i počeli je bez presedana, kao i njegovo laskanje ruskome predsjedniku Vladimiru Putinu, naglasio Obama. Savjetujem gospodinu Trumpu da prestane da cvili. Stalno laskanje Trumpa Putinu je do sada neviđeno u politici. Pred krajem vijesti iz Mostara, u kojem su se jutros dogodili manji navijački neredi kada su se sukobili navijači Velaža iz Rinskog. Iz MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona navedeno je da je između 30 i 50 mlađih osoba izazvalo nerede u parku Zrinjevac. Brzom intervencijom policije situacija je stavljena pod kontrolu, a nekoliko osoba je privedeno. Nije bilo povrijeđenih, a izgrednici su prilikom sukoba upotrebljavali pirotehnička sredstva i kamenje. Oglasio se i gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić, zaprijetivši da bi gradska uprava mogla zabraniti buduće utakmice Veleža i Zrinskog u tom gradu. U naznaku prognoza vremena do dnevnika u 19. Lijep pozdrav!